Lijepi pozdrav iz studija portala Volim Ivanić. Upravo počinje emisija Sto lice, emisija iz kulture. Danas nam je gost osoba koju, kad bi počeli nabrajati, a ovo će biti kviz pitanje, vjerujem da bi većina vas pogodila. Književnik, eseist, pjesnik, politolog, sociolog, filozof, osoba koja je radila i vodila knjižnicu u Pučkom otvorenom učilištu. Danas nam je gost gospodin Žarko Pajić. Žarko, dobrodošao. Skoro sam rekao Žare, dobrodošao. Hvala. Evo, možda za početak, kako smo evo zajedno radili, pa nam utoliko je zapravo i lakši cijeli razgovor. Zanima me, ta prva knjiga koju si tiskao, to si radio za treći program Hrvatskog radija, cjelogodišnji, to je bila ta godina 92. Zvala se Njihalo, i zove se još uvijek Njihalo na kraju stoljeća. Kako bi Njihalo to početkom stoljeća zvučalo? Pa evo, 21. Prvo, prije svega, drago mi je da mogu sudjelovati u tvojoj emisiji. I kad se vratim u to doba, prije svega to je jedno, dakle, katastrofično doba. S jedne strane rat totalni, s druge strane ja prvi put radim nešto što prije nisam radio. Napisao sam možda prije 92. 2-3 eseja koja su imala neku vrstu više usmjerenja da budu više čitani, dakle, objavljenim u novinama i tako dalje. Međutim, to je meni bio nevjerojatan izazov. Ja sam svaki tjedan imao, dakle, emisiju na trećem programu Hrvatskog radija i ja sam mislio da to sluša jako, jako malo ljudi. Dakle, uglavnom, intelektualna emisija koja je vezana uz filozofiju, eseje i tako dalje. Na kraju se pokazalo paradoksalno, što su mi mnogi govorili, da je emisija bila izuzetno slušana. Zanimljiva je forma bila. Forma je bila da u roku pola sata, dakle, što sam govorio, svaki tjedan imam neku vrstu komentara na događaje koje se zbivali. Međutim, moja knjiga i moj način pristupa bio potpuno drugačiji. Prvo zato što sam ja zapravo kroz tu knjigu sve ono što sam prethodno, dakle, pokušao teorijski sebi objasniti, prvo o raspadu cjelokupnog sustava svijeta 89. godine, dakle, kraj realnog socijalizma, dolazak globalizacije i na kraju krajeva ono zastrašujuće na našem, dakle, primjeru vidjeli smo što znači kada rat, dakle, uđe, i to potpuno drugačiji rat od svih mogućih koji su prethodno bili, koji te na neki način možda zapravo dovede do onoga što se inače zove granična situacija. Tada ljudi zapravo mogu biti dvostruki. S jedne strane mogu ispoljiti latentno svoje najgore karakteristike. Zato jesu ratovi zastrašujući. Ali s druge strane može se dogoditi neki obrat, etički, kako god hoćeš. I meni je to bila neka vrsta izazova zato što sam pokušao vidjeti kako i na koji način možeš zapravo ne žrtovati ono što, u što vjeruješ. Dakle, ne prilagođavati se pod svaku cijenu da te svako razumije i tako dalje, nego otvorilo mi se cijeli niz tema. I dakle, kad bi ja danas htio napraviti neku vrstu rekonstrukcije te knjige, usput rečeno, ona je ilustrirana sa slikama Dimitrija Popovića, a napisao je predgovor čovjek kog do tad ja nisam vidio. To je Dražen Katunarić. Mi smo uskoro postali najbolji prijatelji. On je uskoro 95. godine pokrenuo najznačajniji časopis na prostorima, cjelokupnim, dakle, ovim prostorima, Evropski glasnik. By the way, ove godine radimo 25. broj Evropskog glasnika i to je sve na neki način imalo, dakle, jednu izuzetno zanimljivu situaciju. Dakle, s jedne strane, kako možeš godinu dana stalno iz tjedna u tjedan producirati tekstove? Ja moram reći da sam se zamorio nakon 7-8 mjeseci. Činilo mi se da ja to neću više izdržati, da ta forma meni više ne odgovara. Ali eto, na kraju sve je prošlo na neki način dobro. I samo još završetak ove priče. Ono što je izuzetno zanimljivo oko te knjige, to je bilo razdoblje kad je treći program Hrvatskog radija uistinu, doista paradoksalno, s jedne strane rat, rušenje svih, dakle, sustava vrijednosti i tako dalje, nastojao biti ono što je moguće na najvišoj mogućoj razini. I to je meni na neki način bilo već tada izazov da bez obzira što te u životu prati, koje nedaće, koje nelagode, ne smiješ nikad učiniti ništa da žrtvuješ svoj vlastiti dignitet. Pa makar to bilo tako da na neki način sutra ostaneš ili bez posla ili da te neka druga situacija dovede do toga da
da jednostavno si u ispitu moralnih kategorija. Dakle, za mene knjiga ta prva je imala mnogo više značenja u tom smislu mogu li, dakle, izdržati u jednoj formi koja je zapravo krajnje čudna. Dakle, iz tjedna u tjedan moraš imati neku razinu i tako dalje. I otvorila mi je sve ostale teme. To je razdoblje zapravo zanimljivo što se tiče samog života u Ivanić-Gradu, izvanratnog, ali opet na neki način vezanog. Jesi ti sve značajnije osobe koje su dolazile u Zagreb, vodio si, skoro sam rekao emisiju, vodio si tribinu Kultura dijaloga. Apsolutno niko nam nije, to jest tebi, niko nije pobjegao iz Zagreba da nije bio još u Ivaniću, a da si ga ti želio. Da, idemo ovako reći. Ovako reći što ja imam pravo, a nadam se da neće to niko shvatiti kao narcizam. Ajmo reći ovako. Ne, nije bio u Zagrebu, bio u Ivaniću. Tako i nisu bili u Zagrebu. Mnogo je bezobrazluka bilo po novinama. Čak u Feralu, u to doba dok je Feral bio apsolutno najbolji, pisalo se o kulturi dijaloga na jedan čudan način kao da se to zbivalo u Zagrebu. A evo što se dogodilo sa jednom tribinom, kada je pokojna Mani Gotovac mene nazvala i rekla, je li to u Ivanić-Gradskoj u Zagrebu? Da, svi ćemo doći preko 100 ljudi, jer je tada trebao biti gost ovoga Slobodan Prosperov Novak, ali u doba dok je on imao jednu drugu konotaciju i tako dalje. Ali nemojmo zaboraviti da je primjerice jedini svoje tribine, ali jedini u Hrvatskoj tada imao, jedan od najvećih književnika uopće druge polovice 20. stoljeća na prostorima bivše Jugoslavije, to je Mirko Kovač, koji je došao samo i jedino u Ivanić-Grad. S njim je došao Filip David, dakle također vrhunska figura, ne samo srpske književnosti, nego, sudit ću se reći, svjetske književnosti. A imali smo nekoliko događaja koji su također bili potpuno na neki način medijski zapostavljeni. Dakle, mediji nisu uopće htjeli shvatiti bitnu stvar. Nema provincije. Provincija postoji ne samo u glavama, nego postoji istodobno nekoj kolektivnoj svijesti. Provincija je besmislica. Zašto? Zato što ukoliko imaš ideju i ukoliko tu ideju doista želiš realizirati, onda te ništa ne može spriječiti da to napraviš. A ono što je izuzetno važno da su to prepoznali ne samo, dakle, intelektualci i pisci, književnici, filozofi, slikari, koji su u Ivanić dolazili 90. godina i sa takvim zadovoljstvom i oduševljenjem, da je to nešto što nije bilo samo neka vrsta njihovog, da tako, njihove bizarnosti. Samo da još jednu kažem, jednu stvar koju su mnogi zaboravili. U Ivanić-Gradu, ali samo u Ivanić-Gradu, je svoju knjigu, koja je uskoro dobila sve nagrade svjetske, predstavljao jedan od najznačajnijih novinara svjetskih 90. godina, Mark Thompson. Dakle, Mark Thompson će 3 godine kasnije postati svjetski novinar broj 1, glavni urednik Timesa, a u Ivanić-Gradu je imao promociju svoje knjige iz 94. godine o ratu na prostoru bivše Jugoslavije. Dakle, ja ću se sjetiti, a i ti se sjetiš. Bilo je 5 ljudi na njegovoj promociji. Ali bez obzira na to, on je sa velikom radošću i zadovoljstvom rekao da mu je to mnogo važnije nego bilo što drugo. Jer je dobro poznavao situaciju koja je bila tih 90. godina. A i drugo, znao je još jednu bitnu stvar. A to je, kultura, dakle, ne može biti masovna. Čak i kad se čini da je masovna, ona ne može biti masovna. Ona je vezana, posebno kada je riječ o riječima, književnosti i tako dalje, ona je vezana uz ljude koji su potpuno posvećeni, dakle, nekoj vrsti misije u tom smislu. Dakle, ja ne vjerujem u to da će pisci koji su vrhunski pisci ikad imati status celebritija, iako se to može naravno dogoditi i tako dalje. Ne, mora postojati neka vrsta kritičke distance, čak i spram mase. Jedna ideja koju si isto tako ostvario još dok si tu radio u učilištu i koja je daleko i opet ponovo, znači to je još jedna onako zvijezdica u kruni Ivanić-Grada, to je bio časopis Tvrđa. Naša iskustva, to je tvoja i moja, bila od samoga tiskanja, dakle učili smo kako se to radi kod Kreše godine. Zajedno smo odlazili u Pulu na festival knjige. I taj časopis, onoga trenutka kad si ti zapravo otišao u Zagreb, otišao si na fakultet predavati na tekstilno-tehnološki fakultet, sociologiju, semiotiku, kulturu,
Tako, da. Je, puno toga. Da, puno toga. A ovoga, zapravo taj časopis još je nadrasao, jer se odjednom je procvjetao, ali je krenuo iz Ivanića. I mnogi su bili zamjerali zapravo kakva tvrđa, jer su svi mislili Osijek tvrđa, međutim ti si to jako lijepo dokazivao da je se Ivanić... Sve je bilo jasno. Evo, samo da... Samo kažem, evo, 21 godina je od ovoga postojanja tvrđe i imamo neke, ajde, ako bi govorili o nekim najvećim mogućim dometima, onda je to bilo 2013. godine, to je doista neponovljivo. Učinili smo kolega Krešimir Purgar sa njegovim centrom za vizualne studije, ali je sve zapravo krenulo od časopisa tvrđe. U svjetskim razmjerima imali smo jednu od najznačajnijih konferencija koja je posvećena vizualnim studijima, gdje je došlo preko 100 ljudi iz cijelog svijeta. A najznačajniji, dakle, još uvijek živući teoretičar slike vizualnosti, profesor Mitchell iz Chicaga, je bio naš gost u Zagrebu. Dakle, 4 u Zagrebu ugostili smo sve na svijetu što god uistinu je relevantno u tom smislu i tada je tvrđa zapravo sve na neki način, sve ono što sam ja zamislio još 96. godine, sjećaš se da si ti bio od početka tu, sve se na neki način realiziralo i ono što je posebno zanimljivo kao kuriozitet. 2006. godine imali smo promociju tvrđe u Beču, a zajedno sa mnom bio je i briljantni hrvatski književni pjesnik Belimir Rešitski, koji je godinu dana kasnije dobio veliku nagradu, srednju evropsku nagradu za književnost, ja sam ju dobio 2008. godine u Beču, a njemu je tu nagradu uručio, sad će to biti još posebno zanimljivo, nitko drugi nego li kontroverzni Nobelovac Peter Hanke. I sad je meni bilo pitanje zanimljivo, dakle, u publici Austrijskog društva pisaca, da objasnim što znači taj naziv tvrđa. I onda sam ja zapravo rekao dvije stvari. Zbog čega? Dobro, Ivanić je, dakle, uvijek imao to u sebi, taj, dakle, taj neki toponim, istodobno i vezanost uz i svojevrsnu zatvorenost, jel? Ali u toj zatvorenosti imaš ideju slobode, autonomije i istodobno želje da zapravo ostaneš svoj, autonoman. Dakle, sve ove tvrđave koje zapravo postoje u Hrvatskoj, a mnogo šire, su s jedne strane zaštita od vanjske opasnosti, dakle, prijetnje, užasne rata i drago da je, a s druge strane, unutar toga, zbiva se nevjerojatan život. Pa nije li na kraju krajeva i ova situacija koja nam se dogodila 2020. sa COVID-19, dokaz da ti moraš iz sebe i svoje vlastite autonomije i slobode nešto učiniti. Onda sam rekao, imate u riječi hrvatskoj tvrđa dvostruko značenje. Jedno je klaustrofobija. Znači, pazi, dakle, s jedne strane nisi vezan u svijet, što je vrlo opasno. Ako nisi vezan u svijet, onda počinješ vjerovati u neke svoje posebne misije. To je ona jedna psihoanalitička situacija kad ljudi povjeruju da su nešto jako važni i onda se susretno sa svijetom vide da su nula. Dakle, to je jedan negativni aspekt, dakle, ta klaustrofobija, strah od otvorenosti. A s druge strane, to je jedna zaštita. Zaštita u kojem želiš sve ono što vrijedi učiniti kao neku vrstu, dakle, svog vlastitog otoka, pustog otoka, gdje cvjeta magnolija, da to tako kažem, a sve oko tebe može biti močvara, metaforički. I zato je tvrđa od samog početka, iako je ona formalno vezana ipak uz filozofiju, filozofske aspekte, imala ideju da bude svjetionik slobode i tolerancije u svim mogućim aspektima. Kad bih ja danas rekao tko je sve sudjelovao u tvrđi, tko je u njezinom uredništvu od sigurno 2-3 najznačajnija, dakle, svjetska mislioca, da su mnogi tekstovi Slavoja Žižeka, dakle, objavljeni. 2008. ja sam zajedno sa Subverzi festivalom doveo Slavoja Žižeka u Zagreb. Objavili smo mu njegovu knjigu o filmu. I prema tome, cjelokupna stvar je bila ponekad i vrlo zanimljiva. Pa je Slavoja Žižek pitao šta ti to znači tvrđa. Meni je to fantastično, to objavljam, ali čuj, daj mi reci šta to je. Onda sam mu rekao da je to jedno malo mjesto. Veli, super, to je to. Dakle, da zaključim, i ti si bio vezan uz tvrđu, ali svakako treba spomenuti nekoga koji je među prvima vidio kakav projekt je. Riječ je, dakle, o osobi bez koje Pula ne bi bila Pula. Radi se, dakle, o Magdaleni Bodopi, koja je napravila jedan od najznačajnijih, dakle, književnih, odnosno
dakle, sajmova knjiga uopće, i prva promocija i prvog broja je bila upravo u Puli. Morao si otići iz Ivanića, morao si zbog samoga sebe, niko te zapravo nikad nije tjerao, ali u nekom trenutku si krenuo i kad se oslobodilo, eto tako, to radno mjesto, sad si docent na tekstilno-tehnološkom. Dobro, nisi oba bio. Da. Redoviti. Redoviti si. Redoviti profesor si sada. Pardon, evo, taj dio. Ali važno je bilo otići. Važno je bilo otići ne samo zato da se ti dalje razvijaš, nego to vrijeme koje ti je potrebno za rad na knjigama koje si trebao napisati i koje si zapravo napisao. I ako me nešto fascinira sad ovih dana kad smo se dogovarali, ja te nazovem kako je bilo za vrijeme, jer se nismo naravno vidjeli za vrijeme ovoga COVID-19, ti kažeš pa napisao sa 250 stranica. Nevjerojatna disciplina. Ma, nije sad da ja sad, da bi trebao sad mistificirati ono što ja radim. Jer ja ovdje nisam kod tebe u nekoj vrsti psihoanalitičkog ogoljavanja. Ja bih mogao reći nešto vrlo, dakle, kritički o psihoanalizi u kojoj nemam baš najbolje mišljenje. I interesantno je onda da su mediji u posljednjih 10 godina počeli, svi odjedanput početi govoriti ono čim sam ja pisao u knjizi o intelektualcima moćiš nepokornosti 2006. godine. Kada sam tamo u toj knjizi spomenuo da dolazi jedno razdoblje vrlo čudno, gdje svi žele biti narcističke zvijezde, dakle zvijezde lifestyle-a i tako dalje, gdje je medij postao osnova za sve. I onda sam na jednom mjestu rekao, jeste li možda primijetili da je diskurs, način govora, postao zapravo govor ogoljavanja, govor ispovjedi, ali sad javne ispovjedi i tako dalje. E sad, dakle, ja nisam ovdje na javnoj ispovjedi i ne bih mnogo o sebi govorio, ali ipak ću samo spomenuti neke stvari koje su takve kakve jesu. Reći ću ovako, baš se o tome ništa ne govori o ovoj zemlji, uopće gotovo ništa. Ja sam u 3-4 godine objavio kod najznačajnijih svjetskih izdavača knjige na engleskom jeziku. Objavio sam u Cambridge Scholars Publishing 2 knjige. Jedna je izašla pred 3 mjeseca, nalazi se na svim mogućim portalima svjetskim globalnim. Prošle godine sam objavio knjigu koja se bavi suvremenom umjetnošću, estetikom, kod uistinu jednog od uistinu najznačajnijih svjetskih izdavača, Parker Macmillan. Sad radim na 2 velika projekta. Jedan je za Springer Publishing, Berlin, New York. Radi se o jednom ogromnom megaprojektu od 300 znanstvenika iz cijelog svijeta i to svih mogućih, ne samo filozofa. Ja sam jedini iz Hrvatske. Radim isto tako kao urednik jednog velikog projekta knjige koju sam sam zamislio i gdje ću okupiti najznačajnije svjetske filozofe i teoretičare. Dakle, bavim se u tom zborniku i zajedno sa suradnicima pitanjima estetike, dizajna, umjetnosti u doba digitalnih tehnologija. Ali ne samo digitalnih tehnologija, nego ono što tek slijedi. A ono što slijedi sam u 5 svezaka pod nazivom Tehnosfera objavio na hrvatskom 2018-19. I upravo to su prepoznali sada i u nekim svjetskim razmjerima kao originalan projekt i upravo će u Cambridge Scholars Publishingu krajem 2020. godine izaći taj jedan veliki projekt. A uskoro očekujem, ja se isto tako nadam pozitivnoj vijesti, da jedna od mojih najznačajnijih knjiga koja se bavi suvremenom umjetnošću, aspektom što se događa sa slikom u svijetu u kojem jesmo, da bi možda sljedeće godine izašla kod jednog velikog svjetskog izdavača. Što je, zašto je to spomenik? Zato što mi se činilo da, jer sam objavio gotovo već preko 35 knjiga, da je krajnje vrijeme da vidim je li to može imati i neku globalnu relevantnost. Dakle, ako ne možeš imati knjigu na engleskom jeziku, ne možeš očekivati recepciju. Polako se zapravo pokazuje da je uistinu nepotrebno govoriti da smo zbog nekog razloga zakočeni u nečem. Da nas neko zbog ovih onih razloga sputava. Ja ovdje neću govoriti kritički o svojoj zemlji i tako dalje. To mi ne pada na pamet. To radim u mnogo drugih situacija. To sam na kraju krajeva radio punih 7-8 godina u Novom listu i tako dalje. Pisao sam i bio izložen javnoj kritici. Nego se radi o tome da čovjek mora jednostavno iskoristiti ovo što mu pruža ova fantastična mogućnost digitalnih tehnologija. Dakle, ukoliko imaš nešto što može vrijediti u nekim svjetskim razmjerima,
ništa te ne sprečava da to učiniš. Meni je samo na neki način još neka vrsta zadatka da ovoj mlađoj generaciji, koja je, nažalost, upala u jednu, dakle, onaj jedan bezdan, nema više onu širinu intelektualnu i tako dalje, da im se omogući što prije, dakle, tu jednu, taj jedan prodor sa njihovim vlastitim idejama, što mi nismo imali. Mi smo sve sami obavili, kao što dobro znaš, to je ta naša generacija. U jednom smislu mahnuta i luda. Dakle, ako imaš ideju, onda ju ideš do krajnjih granica realizirati. Ako vidiš da ona ne funkcionira, to ne znači da ona nije dobra, nego da je ili okružje ono koje te ne želi razumjeti, ili te uništava, ili jednostavno možda nije sazrelo vrijeme još za tako nešto. Reću ti još nešto što mi se čini ovdje izuzetno važno. To smo se uvjerili u posljednjih 20 godina i više u razgovoru sa svjetskim intelektualcima. Problem ove zemlje i problem njezine kulture nije u pojedincima, kojih ima fantastični. Problem je u nečem drugom, u institucijama, koje su uglavnom apsolutno zastarjele, loše, u kojim rade ljudi koji ne zaslužuju da budu na takvim institucijama. Drugim riječima, čak te institucije su toliko zastarjele da se smatra da one i dalje moraju postojati. Ne trebaju uopće. Digitalno doba ti dokazuje da uopće ne trebaš takve institucije. Da možeš naprosto realizirati ono sve što hoćeš. Ali ono što nije se učinilo u Hrvatskoj na vrijeme, još 1994. godine Dražen Katunarić je imao ideju, koja je bila fascinantna 90-ih, da se napravi centar u Hrvatskoj koji se trebao po njegovoj ideji zvati Janko Polić Kamov. Dakle, jedan od najznačajnijih i najgenijalnijih pisaca kojih smo imali, koga ova zemlja nikad nije razumjela. Koja je bila ideja Dražena Katunarića? Da se prevode naši autori na svjetske jezike, ali samo oni koji to zaslužuju. I dakle, on je prije svega mislio na francuski, jer je vezan uz Francusku. Što se dogodilo? Naravno, ništa. Nikad se ništa od toga nije realiziralo. Ono što mi se čini, zbog čega to spominjem, spominjem zbog toga što je ovaj odlazak o kojem ti govoriš. Nije to nikakav poseban odlazak. Zagreb je jedno, dakle, mjesto kako, kako postoji, to je jedna srednjoeuropski mali grad, u mnogim aspektima izvrsno, a u mnogima naravno nije. Ista stvar, klaustrofobično i tako dalje. Činjenica je da je za razvitak dakle, svih ovih popratnih stvari, časopisa, knjiga i sve ostalo, nužno da moraš biti u nekoj dakle, mreži da bi to mogao realizirati. Ali sve ostalo nije. Važno je da imaš mogućnost osamljivanja. Jer bez osamljivanja ne možeš čitati. Meni nisu jasni moji dragi prijatelji, kolege koji se bave dakle, toliko intenzivno ono što ja nazovem kvazipolitikom, jer me zanima kako mogu davati 15 intervjua dnevno, biti na 100 mjesta i govoriti da čitam. Ne čitam ništa. Ne čitam ništa. Jer ja dobro znam što znači, dakle, kad radiš na jednoj knjizi, onda si 3 do 4 mjeseca, barem u mom slučaju, u potpunosti samo vezan uz to što radiš. Ništa drugo te ne zanima. To znači da je važno, barem ono što, kako ja mislim stvar, da si ne rasipaš na stotinu, na kraju će se pokazati potpuno nevažnih stvari u životu. Nešto se događa, Jadranko, i sa sazrijevanjem. Kad dođeš u neke godine. Uzmimo evo samo ovo. Ja sad radim jednu knjigu, ja se nadam da ću napraviti do sljedeće godine, o najznačajnijem filozofu druge polovice 20. stoljeća, koji tek danas u 21. postaje genij. To je Gilles Deleuze, francuski filozof. Sve njegove ideje se sad realiziraju u ovo doba digitalno, u doba kompjutera, u doba umjetne inteligencije itd. Ima jedna njegova fantastična misao. Negdje 4 godine prije smrti napisao je knjigu Što je filozofija i prva rečenica glasi: ovu knjigu nisam mogao napisati u mladosti. Zato što je mladost strast, mladost je, reći ćemo to, zatucanost, mladost je dogmatizam, mladost je narcizam, vjeruješ da to sve ti znaš i možeš. Ego trip. Tako je, ali naravno mora tako biti. I mladost ima još nešto. Dakle, mladost nije mudrost. Mladost je nevjerojatna imaginacija, snaga, ekstaza, ali potrebno je ono
što možeš dobiti tek kroz određeno godina iskustva, sazrijevanja i tako dalje, da sve složiš i posložiš i da svaka rečenica, cjelokupni sustav kojim se baviš, na neki način tu ima svoje, da tako kažemo, pokriće. Važno je istodobno još nešto, da čovjek ne poludi od te svoje na stanoviti način mahnutosti u sustavu. Pa u određenom trenutku sjeti se i sam da imaš u književnosti neke ljude koji su htjeli svoje rukopise spaliti, kao što je primjer Kafka. Ili jednostavno, ili primjerice onaj za kog ja smatram da je jedan od najvećih književnika 20. stoljeća, ti znaš, moju ljubav spram njega, to je Lawrence Darrell. Dakle, Lawrence Darrell je svoju crnu knjigu sa 23 godine dao na čitanje jednom poznatom erotskom književniku, Miralu, da nije bilo Millera. Dakle, on bi uspali, on bi ubacio i tako dalje. U određenom trenutku potrebno je da se dogodi jedna vrsta samokritike i da kažeš to ne valja ništa, krenemo nekim drugim putem. Da se usmjeriš u nešto što uopće ne garantira da će od toga nešto ispasti. Ovo čime se mi bavimo, to zapravo ne možeš definirati, ovo čime se mi bavimo je jedna strast i mišljenja i pisanja koja nema u cilj taj neko egotrip i da budeš slavan. Ovo je nešto bez čega ja ne mogu živjeti. Ovo je smisao moje egzistencije. A ako ti to smisao egzistencije, onda moraš zdržati u tome da barem etički nikad ne zakažeš koliko god je to moguće i da se nikad ne povodiš za mišljenjem mase. Evo, Žarko, hvala ti lijepo. Mislim da se čak i zaokružio ovaj dio, tako da ne morate... Htio sam te još pitati o prevođenju, o studentima i tako, možda za neku drugu zgodu. Hvala ti što si bio gost, što si našao vremena da sudjeluješ u našoj emisiji Stolica. Hvala ti. Ovo je bio Žarko Pajić. Pratite nas na društvenim mrežama, na YouTube-u, na portalu Volim Ivanić. I do neke nove zgode. Uživajte u prilogu i više puta ga pogledajte i uzmite si možda i olovku i papir pa ćete nešto i zapisati.